glumci kazališta Luteka. Ja sam Marina Kostajac. Ja sam Matilda Sorić. A ja sam Adam Skenđić. A zvijezda ovog komada je naš kolega Adam u ulozi Maslačka. Oh yeah. Eto, ova predstava je jedna moderna adaptacija klasika koja je svima nama poznat, Plesna haljina žutog maslačka, pod jednom vizionarskom palicom redatelja Lea Katunarića, i moći ćemo uživjeti, svi uživati u tom ponovno oživljenom klasiku na moderan način. Tako je. A posebna zvijezda ovog komada je naša kolegica Matilda, koja glumi, ne biste vjerovali, ali ružu. Kako je naš Adam rekao, malo smo dakle na neki način je li prava riječ modernizirali dobro poznatu priču o malom, slatkom, tužnom, žutom maslačku, koji čeznutljivo promatra jedno veliko natjecanje, jedan veliki plesni show, dakle veliki cvjetni bal, je li tako? Na kome nastupaju razni izvođači, između ostalog i Ruža, koju glumim ja. Njegova velika želja je da nastupi s njima. E, sad kako će to sve skupa teći i kako će to sve skupa završiti, ostavit ćemo našoj dragoj publici 23.11. na prvom druženju. U društvu Maslačka se nalaze još jedna jako dva zgodna lika. To je naša Marinica, jedna maslačica, kako bismo rekli. Maslačica. Da, maslačica. A što se sve događa u ovoj predstavi? Najbolje bi bilo da otkrijete sami. Dođite, povedite svoje roditelje i vjerujte, ludo ćete se zabaviti. Jer ima puno pjesme, plesa, svega. Uživat ćete. Klinci, dođite, bok! Dođite, bok!